Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Zadovoljstvo mi je u našem studiju večeras pozdraviti admirala Davora Domazeta Lošu, našeg geostratega, geopolitičara i bivšeg načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske. Gospodine admirale, dobra vam večer. Dobrodošli u Bujicu. Hvala lijepa. Drago mi je da sam večeras ovdje. Sa admiralom Lošom otvorit ćemo cijeli niz tema, ali ono što u svakom slučaju zaslužuje adekvatan odgovor, to je knjiga Diplomatska oluja kontroverznog doktora Mate Granića. O tome i o još nekim stvarima govori naš uvodni prilog. Tijekom večeri imat ćemo i neke druge teme. Admirala nije bilo dugo u emisiji, vjerujem da ćete biti zadovoljni onim što ćete večeras čuti. Osim toga i naša vrla predsjednica imala je pomalo čudnovat govor na danu grada Vukovara. O svemu tome u prilogu kolegice Mateje Ozeljić. Predstavljanjem pompozno najavljivane knjige Diplomatska oluja, bivši ministar vanjskih poslova, a sada glavni savjetnik predsjednice, dr. Mate Granić, zapravo je demonstrirao svoju još uvijek veliku političku moć. Ja sam objavio 2005. godine knjigu sjećanja o stvaranju moderne hrvatske države, zaustavljanju rata u Bosni i Hercegovini, oslobodilačkim operacijama, mirnoj reintegraciji, a dosta stvari se dogodilo koje su, i dogodila se povijesna distanca da sam smatrao da moram napisati knjigu i da o nekim stvarima potpuno, bez ostataka, otvoreno progovorim. Prije 10 dana u Nacionalnu sveučilišnu knjižnicu na promociju Granićeve knjige došli su i predsjednica i premijer i predsjednik Hrvatskog državnog sabora, svi odreda Granićevi učenici sa Zrinjevca. Predsjednik Tuđman je nikad ni jednog suradnika nije predložio. Na Granićevoj promociji bili su i pojedini generali, međutim neki drugi se ipak ne slažu sa svime, s čime se kontroverzni oče našeg kitio u Diplomatskoj oluji. Iz knjige Mate Granića ispada da vojske uopće nije bilo, da nije bilo specijalne policije, da Hrvatski oslobodilački snaga uopće nije trebalo, da to bili nekakvi bezveznjaci koji su bili militantni i koji su zazivali rat, a on bi to sve riješio telefonskim pozivom u Washington, u Ženevu, ne znam, u Europu, i rata uopće nije trebalo. Pa mislim, to je prestrašno šta taj čovjek koji laži govori mrtvom predsjedniku Tuđmanu, on zapravo sa tolikim nepoštovanjem o njemu govori da je činjenica frapantna da takav je čovjek uopće mogao biti u blizini predsjednika Tuđmana, Gojka Šuška, aktualnog vrha, što samo govori sa kolikim licemjerima je predsjednik Tuđman stvarao ovu državu. Dobro upućeni tvrde da upravo zbog Mate Granića Hrvatska vojska nije ušla u Banja Luku i slomila takozvanu Republiku Srpsku. Oče našeg se svojedobno sam pohvalio jednom predsjedničinom savjetniku da je osobno u Globusu, Tuđmanu iza leđa, naručio tekst o tome kako će Amerikanci bombardirati položaje hrvatske vojske ukoliko se ne zaustavimo ispred Banja Luke. Ispalo je da je predsjednik Tuđman itekako znao što taj radi Granić, kakvu on duplu liniju razvija nasuprot ovoj državotvornoj koja je bila aktualna, koja je oslobađala Hrvatsku, ali ga je pustio da vidi šta, da mu bude, kako se kaže, prijatelja blizu, a neprijatelja još bliže. Da pusti da vidi šta rade, jer on je bio u kontaktu i sa Biltom i sa svim tim strujama koje baš u to doba nisu Hrvatskoj dobro žele. I njima je denuncirao predsjednika Tuđmana da je militant i Gojka Šuška, da su to ekstremisti i tako dalje. Pazite, s jedne strane. S druge strane, vi imate evidentno, Mate Granić je jedan lik koji je sam po sebi suspektan, pola meni, pola tebi, pola Bagi, i što je najvažnije, nakon svega, taj čovjek nešto predstavlja u uredu predsjednice države. Pa to je katastrofalna jedna loša percepcija i države i nas kao Hrvatske i kao Hrvata, da takav lik nakon svega može biti. Nije nikakva tajna da je upravo Mate Granić bio jedan od onih koji je pripitomio Kolindu i vratio je pod Plenkovićeve skute. A u što se predsjednica pretvorila, najbolje se vidjelo prošli tjedan u Vukovaru. Vjerujem, Andrej, da i ti vjeruješ u to. I da ćemo nastaviti raditi na tome svi zajedno. Mnogi su ostali doslovce zatečeni pučko-školskim uratkom na razini Modre laste, koji je Kolinda čitala pred zbunjenim uzvanicima u Hrvatskom domu u Vukovaru.
I zato se veselim danju suradnji i s predsjednikom vlade i s vladom Republike Hrvatske i sa svima vama da ostvarimo upravo taj san da Hrvatska bude prosperitetna država svih njenih državljana. Iako je na vlasti već petu godinu, Kolinda još uvijek Hrvatima obećava da će živjeti kao Švicarci. Držim i vjerujem da Hrvatska može biti među najprosperitetnijim narodima, nacijama, državama svijeta. Čvrsto vjerujem u to. U patetičnom nastupu prepunom usiljenih stanki i neobičnog prenemaganja, Kolinda se opet sjetila nestalih. Došli su trenuci kad smo shvatili da ima toliko nestalih koje i danas tražimo. I znam da su mnogi od vas razočarani jer nismo našli nestale. Ja sam vam to obećala. Kada slušamo pionirsko obraćanje predsjednice Kolinde, kao da se zaboravlja da je Vučića primila na crvenom tepihu uz najviše državne počasti, a sada čini sve kako bi Srbiju uvela u Europsku uniju. Gospođo predsjednice, pa mi Hrvati ipak duže pamtimo od jednog dana. Da učinimo sve što je ljudski moguće kako bismo pomogli u tom procesu, da se pitanje nestalih riješi što je moguće prije. Da pokušamo deo tih problema da rešimo i već danas. Makar nešto i makar za nekoliko lica koje su nestala, čini mi se da ćemo određene informacije imati. Mi jako dobro znademo šta ste prije 3 godine pričali, kakvu pomirbu ste htjeli sa četnicima, kako ste naše ljude manipulirali pa htjeli da bez pokajanja, bez ratne štete, bez ičega pristanemo za račun Merkelice na pomirbu sa srpskim agresorskim snagama, pa znademo šta ste Vučiću govorili, pa znademo kako ste uvrijeđali hrvatske branitelje marginalcima, udovice. Ne smijemo dopustiti da nam pojedinci s rubova političkog spektra ili rubova bilo kakvog razmišljanja diktiraju politiku. Uvjerena u nedodirljivu popularnost, neokrunjena kraljica Balkana pustila je filmski, kako to samo ona znade, suzu za gradom heroja. I to je učinila u društvu svog savjetnika za branitelje, čiju je funkciju namjeravala ukinuti kad je prije 4 godine došla na Pantovčak. Upozorili su me iz režije da se trebam ispričati svim vjernim čitateljima nekadašnje Modre Laste, pa se eto i ispričavam. Gospodine admirale, ajmo mi krenuti od Mate Granića, to ljude ipak u ovom trenutku više zanima, s obzirom da je on siva eminencija Pantovčaka, pa ćemo kroz razgovor o njemu doći i do gospođe predsjednice. Vi ste čuli ove pompozne najave njegove knjige. Zaključak koji se nameće s obzirom na medijsku potporu, medijski PR koji je Granić dobio, pa nije nama trebala, što kaže Isačić u prilogu, nije nama trebala Hrvatska vojska, nisu nam trebale 4. i 7. i sve druge gardijske brigade. Nama je bio dovoljan Mate Granić, njegovi učenici sa Zrinjevca koji danas vode Hrvatsku i Hrvatska bi bila stvorena bez Hrvatske vojske, bez vas, bez glavnog stožera. Granić je taj koji je diplomatskom olujom osigurao ono što danas imamo. Pa, sam naziv diplomatska oluja govori o Graniću. Niti on zna što je Oluja, niti on zna što je Domovinski rat, pa usuđujem se reći nije zna ni ono što je politiku koju je vodio, mislim vanjsku politiku, neko je drugi vodio vanjsku politiku. Jer Tuđman uopće u njemu nikada nije i takve slične nije imao povjerenja. Granić i Granić su za Tuđmana bili, to on jednom prigodom rekao, naravno onim ljudima koje je vjerovao. Ja sam vodio vojno-obavještajnu službu. A vojno-obavještajna služba u ratu, njezin načelnik koji se obnašao tu dužnost, jedna je od najvažnijih funkcija. Načelnik glavnog stožera i načelnik obavještajne službe. Vojno-obavještajne službe. Jer od tih ovisi prosudbe koje će vrhovni zapovjednik donijeti kao zapovjednik ili kao predsjednik države donositi političke odluke. S tim i diplomatske. Dati naslov knjizi Diplomatska oluja znači uvrijediti sve do jednoga 183.000 hrvatskih vojnika koji su sudjelovali u Oluji.
I te ne bilo kakvom operaciji. Oluja nije bilo kakva operacija. Oluja je operacija koja se proučava na svim školama strategije diljem svijeta. Operacija Oluja je jedina operacija u povijesti ratovanja kojom je spriječen genocid. Niko još u povijesti ratovanja nije spriječio genocid. To je Oluja, misli se na genocid u zapadnom Bosni i Bihaću, koji bi bio 5 puta veći nego genocid u Srebrenici. Dobro, kako bi... I onda dati naslov Oluja, diplomatska, a ta Oluja, dakle, ti obezvređuješ Oluju. Drugo, za te graniče i graniče, nije on jedini. Tuđman je ovakvom jednom prigovoru rekao, kad smo rekao, dobro, predsjedniče, što će vam ti tu? Tak. A on odgovorio ovako, znate, znam ja, što vi mislite da ja ne znam tko su oni? Znam ja tko su oni. Oni će biti tu pored mene, da ih mogu kontrolirati, ali ja neću donijeti ni jednu odluku koju oni predlože. To je mislio i o Graniću. Tako. Mislio, svima i o Graniću i ostalo. Kad Granić dolazi za ministra vanjskih poslova? 1993. godine. Dakle, kad je sve bilo gotovo. Međunarodno priznanje Hrvatske, 1993. godine, kada dolazi? U jeku, kada Haški sud je već osnovan, Ujedinjenih naroda, Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda osnovan Haški sud. I to 25. svibnja na 101. rođendan Tita. Tada on dolazi na to, na ministarstvo vanjskih poslova. Jer se treba završne pripreme za oslobađanje okupiranih područja Republike Hrvatske. Ma jer se je znalo da bez oružane, bez operacija neće se osloboditi Hrvatska okupirana područja. A diplomacija koju je vodio Mate Granić i svi ovi koji su izašli iz njegovog krila, evo ih danas vode Hrvatsku, pa vidimo gdje je Hrvatska došla. Pogledajte gdje su oni došli. To su isti, iz istoga su šinjela izišli oni. I Mate Granić. Prema tome, doći i progovarati na takav način o Tuđmanu ili reći, o njemu je možda najbolje izrekao u komentaru mu svoj Benjamin Tolić rekavši otprilike ovo. Pisac što je manji, njegov lik u knjizi je veći. Jer to je upravo Mate Granić htio sa svojom knjigom, jer on vidi, povijest je napisana, neće Mate Granić pisati. Povijest je napisana. On se samo želi sa tom potpuno svojom krivom politikom, a u mnogo je politika u mnogo čemu bila kriva, a sjetimo se samo ovoga Klek Neumunskog zaljeva, gdje on bolesnom Tuđmanu to uvalio. Što je uvalio? Dajte da čujem. Sporazum Izetbegović, tobože Tuđman, koji nije potpisan, to da Bosna i Hercegovina ima izlaz na more. Dakle, da presječe Hrvatsku na pola. To je diplomacija. Ko je to omogućio Izetbegoviću? Pa to je iza toga stajao Mate Granić i njegova ekipa. Njegova ekipa je stala i za onaj sramotni sporazum na Prevlaci sa Crnom Gorom. Sve do je onda taknuo, to je tu trava ne raste, da se tako evo, ovako malo izrižaju. A dajte recite, idemo redom pa ćemo doći do ovih njegovih učenika sa Zrinjevca. Dosta spominje u svojoj knjizi takozvanu mirnu reintegraciju hrvatskog Podunavlja. E to je ono što me zanima prokomentirati s vama. Je li to velika pobjeda Mate Granića, Vesne Škare Ožbolt, Joška Morića i drugih, ili je tu ipak naša obavještajna služba zajedno sa spremnom vojskom odigrala ključnu ulogu? Mate Granić nima pojma da operacija, kao i mnogi drugi, samo je to vrlo uski krug ljudi, znao da operacija Oluja je isplanirana u listopadu 1993. godine. Operacija Oluja. A operacija, kada govorite o mirnoj integraciji, ponudila da meni je drago da me večeras o tome pitate. Iako sam to pisao u svoje dvije knjige, jedna koja će sada izići na engleskom jeziku i biti prva knjiga na engleskom jeziku. O Domovinskom ratu. O Domovinskom ratu. To je zapravo knjiga Rat u kojem je spriječen genocid. Dajte da vidimo režija. Imamo ekskluzivno prije izlaska, neposredno prije izlaska iz tiska, imamo ekskluzivnu naslovnicu admiralove knjige. I možemo eto reći da... Dakle, to je knjiga koja cjelovito daje Domovinski rat na strateškoj razini. Takve knjige nema. Po tom knjizi su pripremani, i ona je napisana 2000. godine u obranu generala Gotovine Marka Čuhagu. To je jedina knjiga koja je potpuno opisala što je Brijunski transkript kao dokaz na Hagu,
kao dokaz i njega su koristili odvjetnici američki. I sad vi pripremate na engleskom jeziku. Ona izlazi, ona je sad za koji dva dana. Umjesto da se država izlazi, time bavi, vi se bavite time. To privatno. Zajmem se da to mora admiral tako u knjigu. Jer nemo bio objaviti u privatnu red, odnosno da bolje ispravnije rečeno, zanima, da nije bilo hrvatskog iseljeništva, oni to financiraju, ne bi moglo izići. I baš me zanima, sada kada bude predstavljeno da prijevod te knjige, hoće li ti svi skupa, pa i Matu Granića pozivam, i predsjednicu Republike, i predsjednika Vlade, i predsjednika Sabora, i svi to oni da dođu, pa da lijepo sada uzmu tu knjigu i pet ministarstava, i Ministarstvo obrane, i Ministarstvo branitelja, i Ministarstvo kulture, i Ministarstvo znanosti, i Ministarstvo vanjskih poslova, pa neka dijele tim koji ne znaju ništa o domovinskom ratu ili su potpuno krivo, koji ga tumače kao građanski rat, nek uzme tu knjigu pa nekim dijele. Evo, a oni dijele, Pupovčeve biltene na engleskom. Oni dijele, dobro, Pupovčeve biltene, ali idemo sad na... Idemo na Slavoniju, da. Operacija zadnja u domovinskom ratu nije Oluja. O tome se ne zna. Kad govorim o oslobađanju okupiranih područja Republike Hrvatske. Dobro, mislili ste Majstral, Južni potez? Ne mislim na te. Nije Oluja, a nije ni zadnja operacija u Bosni i Hercegovini, mislim na operaciju Majstral i operaciju Južni potez. Zadnja operacija domovinskog rata, operacija iz područja specijalnog rata, a to je povratak, mirni povratak ili reintegracija Hrvatskog Podunavlja u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Za tu operaciju, evo dragi gledatelji, i njezin naslov zvala se Manjinjorgo, malo čudan naziv, a Manjinjorgo to je u Dalmatinskoj Zagori, kada se ljude plašilo, djecu, odnijećeti Manjinjorgo. Evo, otprilike je to bi to bilo. Pa ovdje se htjelo reći, odniće vas i vas Manjinjorgo. Mislili ste na ove manjine tamo da će odnijeti? Ne, mislio sam na manjine, mi ćemo to vas riješiti mirni put. Istodobno, ta operacija Manjinjorgo krenula je odmah nakon Oluje, istog trenutka. O tom sigurno da nije mogao znati ili nije smio znati, još bolje rečeno, gospodin Mate Granić i slični Granići njemu, nego je to bila vrlo uska operacija koju su izvolile Hrvatske obavještajne službe, obavještajna i sigurnosna služba, uz službu Hrvatska izvještajnu službu. Znači HIS i obojna obavještajna služba, naravno uz znanje predsjednika Republike i znanje ministra obrane. O tom je operaciji riječ. A ona je bila, a istodobno sa tom operacijom bila isplanirana prava pravceta. Ako operacija Manjinjorgo ne uspije, ne da rezultat, onda se ide na pravu vojnu operaciju koja je isplanirana pod nazivom Vatrene kočije. To je bila operacija za oslobađanje Hrvatskog Podunavlja. Vojnim putem. Ako operacija, Vatrene kočije. A ako operacija... Ovo u javnosti još nije rečeno. Ne. Ako operacija Manjinjorgo kao operacija specijalnog ratovanja, reći ja o nju, ne da rezultat. Morate uvijek imati jednu i drugu opciju. Onda idu vatrene kuće. Nikakve dvojbe nije ovi sve što pričaju. Ne znaju. Nisu krivi ljudi što ne znaju, ali ne znaju. U svakom je slučaju nikakvog Tuđmana nije bilo ni jedne jednoga trenutka ni primisli da on neće vratiti okupirana područja Republike Hrvatske po ustavno-pravni poredak te države. Operacija Manjinjorgo, dakle, ona je išla na dva elementa. Iznurivanje srpskih snaga, jer tamo je bio 11. korpus takozvane vojske Republike Srpske Krajine, i iza toga je bila vojska JNA. Imate učinak operacije Oluja. Operacija Oluja, velika operacija. Oslobađene su snage. I taj jedan psihološki učinak stvorio je kod Srba, jer ja vodim službu i prisluškujem Miloševića. O tome Granić ne zna i ne može znati. Pa i ne smije znati. Prisluškivali ste Miloševića, to je poznat. Da, to se zna. I generalštab, njihovo, sve smo pratili. Jeste Granića prisluškivali? Nije to moja služba. To ja vojno obavještajno, ja vodim vojno obavještajnu službu. Dobro, to treba pitati Miru Šeparovića. Ljudi, to potpuno pogrešno služba. Treba slušati nekog čovjeka koji nešto ti znači vrijedne, a ne koji ti ne znači ništa ili koji može malo značiti. Ne podcjenjujem nikog. Da će operacija krenuti onda i biti glavni pravac napada gdje budu snage prve gardijske brigade Tigrova.
I naravno, mi dvije pukovnije uzmemo pukovnije Hrvatske vojske u istočnom u Podunavlju i priljepimo sve oznake prve gardijske brigade. I šetaju koliko god hoće i naravno na pravac stavili težište gdje neće biti glavni pravac napada. A istodobno se u elektronskom smislu napravila mreža koja vodi jedan vrsni stručnjak za to područje, Mile Budiša, iz središnjice za elektroničko djelovanje u Splitu, koji napravio prave mreže. Tako da su, kad su oni gledali, su slušali, aha, došli su tu. Istodobno se išlo na generala zapovjednika 11. korpusa, Dušana Lončara. A on je ovako sam sebe držao da on specijalista za specijalne operacije. To je sebe doživljavao. I onda je njemu došlo na stol kako hrvatske službe prisluškuju sve, pa i njega. I sad je nastala kod njih panika isključivanje svih telefona. Treće, trebalo je sukobiti Miloševića i Ražnjatovića. Pa ste vidjeli kako je to se dogodilo. Nadalje, imali smo informaciju sigurno da mađarski u to vrijeme, mađarski zaslanik, radi za srpske obavještajne službe. I onda preko njega, u vlastitom svom uredu, podmetnemo mu kako Hrvati mi raspolažemo američkim raketama Lens, zemlja-zemlja, koje će gađati Beograd. I naravno, on je odmah dostavio. Sutradan slušamo mog kolegu, generala Krgu, dakle načelnika njihove obavještajne službe, kako je ovaj njemu sa sjevera, dakle iz Mađarske, javio da Hrvati imaju tu. Ali nismo mi prijetili praznim puškom. Pripremljene su rakete protiv Broske R-15, u kojem je glava za stanovođenje podešena i mogli smo gađati Surčin, odnosno vojne ciljeve u Beogradu. A zašto ta raketa? Jer ona je ravnica, može se simulirati razina mora. Istodobno, taj premještaj tih raketa snimit će CNN i CNN će to dati, između ostalo, kako je hrvatska vojska spremna za tu operaciju. A sve se to događa za vrijeme Daytonskog pregovora u Daytonu. A tamo je bio i Mate Granić. I slušamo Beograd, kad se sve to složilo, jedno i drugo i treće i četvrto, slušamo Generalštab u Beogradu i kažu i zaključuju, pa nećemo izgubiti još jedan rat. I zato je 12. studenoga 1995. iznenada bilo iznenađenje kako Srbi sa okupiranih područja Podunavlja pristaju na mirnu reintegraciju. Dakle, uspjela je ta vaša obavještajna operacija. Da nije išla bi vatrene koče, jer Tuđman odobrio i taj naziv i operaciju. Dakle, Tuđman je odobrio nakon onoga kada u Splitu, dan prije, u Splitu na Rivi, kad se je skupilo gotovo 200.000 ljudi, kada on pita što još da vam obeća, a oni svi uzvikuš jedan glas, Vukovar, Vukovar. Naravno, takve operacije o njima Mate Granić nema pojma i ne smije znati. Je odobrena, naslov je bio Vatrene kočije. Ja sada s ovoga stajališta, kao jedan od planera te operacije, i koji je dao naziv Vatrene kočije, u slavu i čast naših Slavonaca, jer oni vole konje, kočije, a u doktrinarnom smislu, to bi bila operacija u doktrinarnom smislu, dakle u vojnom smislu, borbe na bojištu, iznad operacije Oluje. Nešto bi bila i ona četiri dimenzije rata. Jer su napravljeno tako, zato se zove Vatrene kočije, tuneli vatreni. I za 48 sati mi bi bili na Dunavu, odnosno 5 gardijskih brigada bi stajalo između Save i Dunava, a iza 250.000 vojnika. Pa šta niste to napravili? Sad ne bi imali nikakvih problema. Mislim. To je lako je sad to govoriti. Pa dobro, ja dakle, sam se zanio malo. Koliko bi završilo u Hagu, više nije trebalo žrtve. Bogu hvala da je operacija Manjinjorgo uspjela, jer ima još nešto u strategiji. Tu uvijek kad predajem podučavam, i mene su tako podučavali, da, a to je rekao veliki Karl von Clausewitz, strateg, da je najbolja bitka ona koju ste dobili, a niste ni vodili. Dobro. Dakle, ovo je najbolja bitka i to je vrhunac strateškog umijeća. Okay. I onda je, Tuđman, kad je odobrio, ništa nije problem, složio se. I on je bio, kako rekao, ne mogu reći oduševljen, ali iznenađen taktičkom zamisli te operacije, doktrinarnom smislu, da je samo prekrižio Vatrene kočije
i dao naziv Vukovarska golubica. Dakle, da je izvedena, zvala bi se Vukovarska golubica. Znači, to drugim riječima nije bila diplomatska pobjeda Granića ekipe, nego je pobjeda Hrvatske obavještajne zajednice. To je pobjeda, prije se, zato sam vezao sa Olujom. Da nije bio Oluje, ne bi mogli izvesti ovu operaciju. A dajte mi, dajte... Dakle, to je pobjeda hrvatskih oružanih snaga. To je pobjeda hrvatskog vojnog duha. To je pobjeda vojnog umijeća. To je pobjeda strateškog promišljanja predsjednika Tuđmana. On sa pravom može nositi majstor umjetnosti strategije. Ok, sjećali smo se ovih dana i pokojnog ministra obrane Gojka Šuška. Kakav je odnos imao Šušak sa Granićem? Evo ovako, Granić je služio Tuđmanu, mi smo se mnogi pitali što ga drži. Služio je zbog toga jer on zna njegov karakter. On je dodvornik, on je onako. Dobro, ja ne volim ljude kad zovu po imenu, pa ni njega. Dobro, zovu ga Oče Našek. Pa da, ali to, znate, on to je ono. Ja Oče Našek. Na jednom od tih sastanaka je bio i Mate Granić. I tada je, kad je on dobio riječ tu, a svi su oni, Tuđman određuje ko će govoriti, kad će govoriti, ako se došao za stol, svi smo morali nešto reći. Nismo ga doći kod Tuđmana da ne kaže što ti misliš, pa i krivo. Nikoga se on nije na ljudi. Za razliku od ovih danas. Ovih danas, oni nikoga ne slušaju, ne. Uh-huh. Ako Tuđman na tom sastanku nije mogao dobiti odgovore, onda je rekao, pozovite me te još dalje. I novi je sastanak i ne govorimo mi koji smo prije govorili, nego govori ovi ostali ljudi koji imaju što reći. A danas se ništa ne govori na predsjedništvu HDZ-a. Samo dizanje i ispuštanje ruku. Danas nema ništa. Najveći, oni govori, pa on je najveći demokrat što je mogao biti. To je bio Tuđman. I sad netom tih sastanaka bio je gospodin Mate Granić i on kad dobio riječ počne oni svoji, hej, znate gospodine predsjedniče, a Šušak ga gleda ovako. Kako ne? Ovako, znate gospodine predsjedniče, ovako njega, ovega Šušak ga gleda i kaže ovako, Mate, ajde ti nama lijepo reci. Šta si ti krivo potpisao i šta si ti zabrljavio da mi dok imamo još vremena da to ispravimo? Kako je bilo? Di je taj Mate Granić i njegova Oluja? Kada je u pitanju operacija Zima 94. Di je Mate Granić i njegova ta diplomatska Oluja kada su Englezi i Francuzi htjeli nakon operacije operacije ljeto 95. snage svoje za brzo raspoređivanje rasporediti između naših snaga i srpskih, onda ne mogli ući u Knin. Gdje je on bio? Gdje je ta njegova da on to zaustavi? Pa ne može gospodine Mate Granići nikakva diplomacija pobijediti u ratu, jer diplomacija ne pobjeđuje u ratu. Ona može biti samo suport ili potpora vojnoj strategiji, operacijama. A kakva vam je potpora bila? Toliko naučite o ratovanju i vođenju. A on čak ni to nije ni bilo. Za operaciju Zima Srbi su bili sigurno razradili plan. Sigurni bili, Bihać pada. Tada je engleska diplomacija uz pomoć Francuske, Norveške, Švedske i još ponekih zemalja već pokrenuli u međunarodnim institucijama da ako Bihać padne, Sibir se proglašavaju pobjednicima u ratu i rat je gotov, pobjedom Srba. To je studeni, dragi gledatelji, to je studeni 1994. godine. Šta to gospodin Mate Grančev, tu mi je bila prilika da izvede tu svoju diplomatsku Oluju, da to zaustavi. Koliko je da bila dramatična situacija? Pa, vodio je vanjsku politiku tada u to vrijeme, ne samo obrane, ministar Šušak, znate iz kojega? Iz operativnih razloga. Zašto? Zato, vi tvrdite dakle da je ministar Šušak bio pravi ministar vanjskih poslova. Mi ne bi u tome vremenima pobijedili da nismo imali na svojoj stranu politiku Sjedinjenih Američkih Država. Politiku. Mislim na Williama Perrya. Ne, politiku Sjedinjenih Američkih Država u cjelini govoriš, njihovu geopolitiku. A William Perry je bio taj koja je vodila. U to vrijeme State Department u Americi nije imao onu snagu koju je imao Ministarstvo obrane. I William Perry je bio taj američki političar preko kojega je uz znanje, naravno, Tuđmano igrao Šušak. I te kada je već bilo gotovo, leti u Washington, 94. godinu, kada se Srbi trebaju Bihać padne proglasiti pobjednicu u ratu, leti u Washington Šušak i u 2 sata noću, 24. studenog, u 2 sata noću po našem vremenu, zove predsjednika i kaže mu, gospodine predsjedniče, ovdje čak i Amerika koja nam je sklona,
Već su pomirili se s tim da Bihać padne. Gubimo rat, pobjeđuju u Mladić i Karadžić. Pobjeda njihova. Tada predsjednik zove načelnika glavnog stožera u 2 sata noću i moju malenkost i pita uredu načelnika glavnog stožera, uključen telefon, nas slušamo, što učiniti? Predložite. Ne kaže on ovo ili ono, nego to je veličina čovjeka, što učiniti? On vjeruje svom načelniku glavnog stožera. On vjeruje svom načelniku obavještajne službe, vojno obavještajne službe. I tada se predlaže, jer je u to vrijeme bio sporazum koji je potpisan u ruskom veleposlanstvu o razdvajanju snaga. I ako mi idemo napad, tada mi kršimo međunarodni sporazum. Ali ako mi napadnemo, što mu je predlog gospodine predsjedniče, oklopno mehanizirane snage, odmah udar Livanjskim poljem i sjesti na Dinaru. I tada tu zapovjed će tu noć dobiti general Gotovina i snage koje su bile tu. Operacija Zima će probiti u leđa drugog korpusa. Srpske snage su bile morali... I sedma gardijska je bila i četvrta. Da, sedma gardijska je posebna priča. Bez Zagoraca ne bi bilo ni Oluje, ni sveg ostaloga. Da se odmah razumijemo. Moram ja to tako. Ja sam z Varaždina. Sedma i četvrta brigada. Dakle, taj temperament južnjaka, dalmatinaca, hercegovaca i ta ustrajnost sjevernjaka, Zagoraca i Međumuraca, jer oni su zajedno djelovali i završili pred Banja Lukom, je stvorila najboljega pješaka na svijetu. A dajte mi recite... I tada kreće operacija, morali su zaustaviti snage na Bihać i oni, i tako hrvatske snage spašava, vojska spašava Mate Graniću, nek te Bog čuva, nek se on pomoli, nek te uvijek blagoslovi kako god hoćeš. Vojska je spasila da Srbi ne budu pobjednici u ratu, a ne tvoja diplomatska Oluja. E, dobro. A kad već ste rekli da nije baš radio niti taj svoj diplomatski posao kako treba... Ne mogu ja reći da to nije. To nisam... Dobro, malo ste aludirali. A je li gurao novinama informacije ovo Globus? Radio on svašta. Šta je bilo to s Banja Lukom? Je li gurno u Globus? Ne, to ima, čak sam ovdje prilogu imao. Da je on u Aguni. Dakle, on je poslije svakoga sastanka, ne mogu reći poslije svakoga, ali mnogi sastanak, on je dali Globus u Nacionalu, on je dilao. I službe smo, znali smo mi da to radi. Dilao je informacije. Pa dilao je informacije, možemo pričati šta god. Šta dilao, razgovarao to. Zato ima takav PR danas. Dakle, nije ono, nisu to u klasičnom smislu riječi, dilao informacije da neko snimi kao u špijunski film, a pa odnese. Ne, nije on tako bio. Ne, nemojmo on dobro. Ali im je davao. Ima on i dobri poteza. Ne može se uvijek niko, jednog se čovjeka ne može jednostrano gledati. Ali je bio vrlo sklon da on bude medij, da to radi. I dajte mi sad recite, imamo državu Izrael, uzet ćemo njih kao primjer, koju vode ljudi iz rata, generali. Niko drugi ne vodi. Pobjednici, nitko drugi. Iz njihovih službi, iz Mosada i tako dalje. I imamo Hrvatsku koju vode diplomati Mate Granića, Sanader, Milanović, Kolinda Grabar-Kitarović, Andrej Plenković, Njonjo Jandroković, znači svi oni iz škole Mate Granića, a niko iz škole Gojka Šuška nije na vlasti. Mislim da je u istom komentaru ove knjige Andrija Hebrang, dakle koji je dva puta ministar zdravstva i ministar obrane je bio, on isto taj komentirao i rekao ovako da ima ministarstva koja nikada nisu bila Hrvatska, u pravom smislu riječi, nego je bitno onih ostataka, da li službi mentalno sklopa jugoslavenštine. Jedno od tih ministarstava je sigurno i ministarstvo vanjskih poslova, a za tu tvrdnju, evo sada ovo što ste vi nabrojili, svi danas vode Hrvatsku, nemate ni jednoga političara iz rata, nemate ni jednoga, a trebalo bi biti mnogi generali, da ne kažem, i admirali i tako dalje, koji bi vodili, bar odmilili su, ako ništa drugo trebali voditi službe obavještaja. Ako bez obavještajnih službi ne možete pobijeti u ratu. A što su oni napravili 2000. godine? U kojem su sudjelovali svi ovi koji ste ih nabrojili, svi oni, razbili su oružane, odmah prvi udar je bio na obavještajne službe. Mi danas, Hrvatska, mogu ni pričati, nemamo obavještajne službe u smislu što bi one trebale biti. Čak je smiješno da imaju samo 2 agencije, pa moraju biti najmanje 4 obavještajne službe. Amerikanci imaju 17. 14. Koliko imaju Srbi? Pa imaju isto, oni imaju sve, oni imaju cjelokupni, bolji obavešteni sustav samo nego što je, a mi smo i pobjedili informacijsko obavešteno ratu između ostaloga i tamo.
Danas, ja ne znam što ne rade, ovo što hoćemo reći presluškivati. Ipak je, gledatelji to ne znaju, nije to glavno u obaveštajnoj službi. U obaveštajna služba, vrijednost neke obaveštajne službe u njezinom analitičkom timu. Analitički tim je bitan i Bogu hvala da se imam prekrasan analitički tim u kojem je bio, evo, general Ivan Pokaz, moj zamjenik, bio je Srbin brigadir Braco Perić, pa ga ovom prigodom pozdravljam. Bio je Crnogorac koji je vodio briljanta doktor znanosti elektronike, volio je elektronski dio ratovanja. Dakle, bili su ljudi koji su znali, bez obzira na nacionalnost u službama, ali oni su bili više domoljubi, više suverenisti nego od ovih političara koji pišu ovakve naslove kao što se zove diplomatska oluja. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6, Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Voda čini 2/3 ljudskog organizma. Čovječe, sjeti se da si voda. Dođi u Bašku vodu i uživaj. Trilogija Višnje starešine. Vježbe u laboratoriju Balkan, Haška formula i Hrvati pod Kosovim krilom. Tri knjige o najvećim kontroverzama koje su obilježile hrvatsku povijest od 90-ih do danas. Naručite na 091-933-9134 ili na www.visnjastaresina.com. Eto nas natrag u studiju. Gost večerašnje bujice je admiral Davor Domazet Lošo. Gospodine admirale, dva put ste smijenjeni. Prvi puta vas je smijenio, čini mi se, Stipe Mesić, smješta načelnika glavnog stožera. A potom vas je smijenila i aktualna šefica države s mjesta člana vijeća za domovinsku sigurnost. O Mesiću smo već toliko toga govorili, nećemo danas, ali što se to predsjednici dogodilo? Ljudi mi kažu u Vukovaru nevjerojatan govor. Zapravo je to vjerojatno i razlog zašto ga nigdje osim u Bujici nismo mogli nešto mnogo vidjeti. Potpuna patetika, potpuna gluma, uigrani pokreti ruku. Ljudi je ne prepoznaju, čak i oni koje vole, koji su je skloni. Uradak na razini Modre laste, već sam se ispričao čitateljima Modre laste. I trebali ste se ispričati. Da, mislim, Modra lasta je bila odličana, čitao sam ga. Ne znam, onda, odgojio se na tom. Da, dajte mi recite, što se njoj dogodilo? Pa ne znam, to je ovako. Čine ona uzela, braneći kao predsjednica Republike, ide braniti doktorsku disertaciju i uzme Slovenca za mentora. Još suradnika UDBA-e. Pa to još... To smo objavili. Jer u to vrijeme ne su mogli biti ako nisu surađili za neku službu. Njega. Ali to pripada društvo jugoslavenskom provincijenciji misli se ostalo. Na kraju krajeva, šta će njom to? Ako je htjela, ima u Hrvatskoj vrsni stratega, samo oni što i ne žele znati vidjeti, a ona ne želi nikako strateško promišljanje, jer ona nije dovedena za to. Ona je dovedena ovako do glumata i da lijepo se zaoblači i da svi mediji o njom kažu ove cipele, ovaj stiling i tako. Dalje je presinica lijepa i to je ta. To je politika šminke. Neozbiljna politika Tuđmanu. Iako je ona nesvjesno povukla, i to moramo biti, ruku na srce i državnički potez, recimo kada je preuzela američku geopolitiku, iako je to američka geopolitika, tri mora. Ali je ta geopolitika
odgovara i hrvatskoj geopolitici ako se istinski provede, ali od toga je bilo isprazno. Ona je samo retorički to preuzela, ne u stvarnosti. Dobro, glavni savjetnik je Mate Granić. Sad se opet pa, vraćamo. Ne može Mate Granić, pa znamo što je Mate. Rekli smo sve o Mate Granić, ne bi više o njemu ni riječi trošio, jer nije zaslužio, koju treba trošiti. Eto, sutra su recimo predsjednički izbori. Ona vrlo lako će ona pobijeti, jer takvi trebaju. Da, ali danas su vremena politike i političara poslušnosti. Krajnje poslušnosti nekom centru moći. Bilo da se radi o Brislu, pa je to politika Andreja Plenkovića, koji ničemu ne izazav, čak je i tri puta objavio rat Rusija. Rusija u vojnom smislu, sada se mnogi ne znaju, u mnogim stvarima, poglavito kad su hipersonična oružja daleko iznad Amerike. I to je poslušnost prema američkoj politici, koja uvijek ne mora biti naša. Predsjednik Tuđman, igrajući na američku geopolitiku, je pobjedio u ratu. Ali je kad je došlo ucjena 96. godine, onda je Marilyn Albright, tada državnu tajnici ili ministrici vanjskih poslova, pokazao vrata. Hajde, koji je to od danas, od ovih političara, kod nas, uoče sposoban da bilo kome pokaže vrata? Sad dva pitanja. Razumijete? Ne, razumijem vas. O čemu govorim? Dakle, to je jedna politika bezličnih osoba. To su politički patuljci koji o strategijama i novim svijetu, oni ne znaju da, oni još misle da je to jednopolarni svijet. A mi živimo dobro. Je li Jandroković onda politički papa Štrumpf s onom bradom? Pa nije on papa Štrumpf, mogli bi reći da je to Mate Granić. A Mate Granić je papa Štrumpf. Njegovi, oni Štrumfeke, oni su to, ovi su ostali. A Štrumfete, dakle, ima i Štrumfeta. Dakle, da malo budemo ironični, valjda ironija pa može biti, kad kažu da ironija može biti ove Pupavčeve zločeste novine. Šta ne bi mogla i Bujica. Dakle, sve su to mali. Znači imamo Štrumfetu, Štrumfove i papa Štrumfa Granića. Papa Štrumfa, da, Granića, i ovo su sve Štrumfeke, jer su oni svi njihovi, oni su sve njemu izišli, rekao sam, ispod njegovog šinjela, i to je danas bezlična, potpuno bezlična hrvatska politika. Odnosno, bolje rečeno, oni ih i nemaju. Bar ako imaš i pogrešnu, bolje i ona nego nikakva. Oni nemaju ništa. Pjevaju mi iz režije, ti dam, ti dam, ti dam. Da. To je onaki Štrumfova. I sada, kao takvi, a u ovom novim previranjima svijeta geopolitike, Evropa ulazi u veliki kolaps. Pa nije slučajno na Cvjetnicu dogodilo se ova palež, to je palež u katedrali Notre Dame. To sam vas htio pitati. Pa pogledajte, glavni, dakle, nisu moje riječi, ovi što me proglašavaju teoretičara, urote, evo ga sad moje riječi, ono sve što se govori je tako. I ovi trolovi nek me napadaju kog god hoće. Dakle, glavni inženjer, arhitekt, rekonstrukcije ove, on kaže, može se kog god hoće, može pročitati, danas živimo u vrijeme informacijskog doba, vremena interneta. On kaže da požar koji se tamo dogodio nije izbio gdje je bila rekonstrukcija. Nije. Dakle, to je njegov govor. Nadalje, da grede koje su građene od hrasta, to su velike dubine, su čak obložene aluminijskim premazom nekakvim, radi sprječavanja, nisu se mogle zapaliti bez velike potpale ili poticaja. Nadalje, on kaže da nije mogla biti nikakva instalacija kriva, jer je kompletna instalacija u Notre Dame promijenjene 2010. godine. I oni su, znači, a priori rekli da su radnici, da bi... Ali što se zašto? Tamo zapalila, srušilo? To je pitanje. Aha. Onaj zvonik i na njemu križ. I zato su se skuple odmah pare, što oni kao odmah se našle pale, milijardu već mogli, znači oni 5 milijardi. Da se sad napravi rekonstrukcija. I pitanje je šta će biti mjesto onoga zvonika na crkvi Notre Dame. Jer zaboravljaju oni da u Francuskoj revoluciji, ta koja je bio simbol Notre Dame, katoličke Francuske, kao tada vodeće vele sile svijeta, i kao katoličke, kršćanske, ovoga, skinut kip Majke Božije, zaštitnice Europe, i instalirana gola prostitutka Madame Elar na glavni otar, proglašavajući to božicom razuma. Eto, to vam je ta Francuska. I to je nastavak toga. I to je ta Europa danas. A onda, da bi se na sam Uskrs dogodio onako strahotni teroristički čin u Šrilanci, u zemlji gdje ima negdje 7,3, tako nešto, posto kršćana, najviše katolika. Da se onako strašno na stotine. Ništa pobjede. Slučajno, da. Dakle, ništa nije slučajno. I Hrvati su bili napadnuti, na sreću, bez ikakvih žrtava, u Minhenu.
Bili su u Minhenu, da, u crkvi njegovu, pa nije slučajno u Minhenu Hrvati. A da ne govorimo... Da, na crkava, na mislama, dobro, to je bavarska katolička, katoličanstvo je tamo jako i puno ima, i crkve su te naše Hrvata koji su revnosni, idu nedjelju, još na Uskrs, puna, zato je ta tamo pustena. Nije to slučajno. Poruka katoličke Hrvata. Kako u tom kontekstu gledamo na pokušaj islamizacije Bosne i Hercegovine, koji su već poodmakli? Ona je Bosna i Hercegovina posebno, ona je, kako bi rekao, tampon zona, odnosno ona je zona u kojoj se stvara ta projekcija, odnosno izbjeglice koje idu preko Hrvatske. Pa vidjeli ste kod nas što je bilo u Begovu Razdolju. Upali su ti migranti kod crkve. I što su prvo srušili, skidali? Križ i neke slike koje su bile sa prve priče. U kućima ljudima, da. Mm-hmm. I onda, zamislite... Polomili su križ. Križ polomili su, skidali slike koje su bile ili sa pričeci ili sa krizme, nešto koje vezano je za katolički obred, označavanje i tako dalje. A onda predsjednik, ili već koje jeste funkciju ove policije iz Rijeke, veli da to ono ne znaju što se to, možda to i nisu ovi. Dakle, a ko to vodi? Isto ministarstvo, isto učenik od Mate Granića, savjetnik bivši Mesića, Božinović. Sad smo baš... koji je sa François, sa ovim Emmanuelom Macronom dobio zadaću, on išao u Pariz upravo ove migrante da ih potiho pušta, a da mi to i ne znamo. I onda na svakom malo na televiziji pokaže kako hrvatska policija to na granici čuva. Možeš misliti. Da. I znate što je još zanimljivo? 18. kad će biti Blajburg, u Zagrebu će biti Angela Merkel. I sad da bi gospođa kancelarka vidla da je u Hrvatskoj ona zapravo poželjna, da je zvijezda, dočekat će ih pun trg razdraganih Hrvata, ali znate kako? Tako što će Deutsche Telekom platiti koncert Petra Graše. I onda će naravno mladi ljudi doći slušati Petra Grašu, a Angela Merkel će misliti, ja sam ja popularna ovdje u Hrvatskoj. To su već ove, ko Graša? To su već igre medijske, kako se to vozi i prevozi. Ko što imate danas u Venezueli, što su bili na drugim mjestima i tako dalje i tako dalje. To je poznata metoda kako se radi, prema tome to me iznenađuje. Biće krupne kamere, razdraga na neku... Pink boja okolo. I tako, da, to obvezatno može. A to su sve naznake sumraka zapadne kršćanske civilizacije. Da. Zapadne govorim, ne i središnje, ne i istočne, i vremena ipak neće biti onakva kakva se sada oni zamislili bi da će to biti, a ova naša politika upravo poslušna tom globalističkom politici ili politici militantnog liberalizma, ali bez obzira što oni proglašavali ostalo, vrijeme suverenizma nadolazi. Onaj ko prvi to shvati ili ko brže shvati, platit će manju cijenu. Imam sad još za vas nešto što bih volio zaista prokomentirati. Imali smo još nekoliko priloga. Ja sam večeras zaista pustio gospodina admirala da priča, da mi gledatelji ne prigovaraju da ili upadam u riječ ili imam previše priloga. Neke ćemo ostaviti za srijedu, ali ipak moramo prokomentirati treću po redu jasenovačku komemoraciju ili kako to neki kažu jasenovački miting koji je u organizaciji Milorada Dodika i takozvane Republike Srpske održan u Donjoj Gradini. Sada ćemo vidjeti izjave Dodika i srpske premijerke koju neki zovu ni baba ni deda, Ane Brnabić. Ovdje je pobijeno 500.000 Srba. U 3,5 godine nije bilo dana kad to nije bilo masovno. Živimo u vrijeme kada mnogi umanjuju Jasenovac, a veličaju Blajburg. I upravo zbog toga osnovna ljudskost nalaže da podignemo svoj glas. I kada bi se pisala istina, ovo moralo da se napiše knjiga koja bi imala 700.000 stranica. 700.000 stranica ubijenih duša, nestalih imena, nestalih ljudi. A kada bi taj zločin nekako vrijeme smještali u starom vijeku i da je neko o tome pisao, onda bi napisao da se radi o akopalipsi.
Kako smo uopšte došli do toga da je pitanje pozdrava za dom spremni nešto na što odgovor treba da nam daju nekakve komisije? Pa pitajte one malobrojne koji su preživeli taj pozdrav kako se osjećaju kada ga ponovo čuju nakon nekoliko decenija. Da li im se sledi krv u žilama? Važno je. Potomci oni koji pokušavaju da svojim revizionizmom ponovo žive pozdrav za dom spremni. Njima je to važno. A nam bi trebalo da bude još važnije. Mi danas zahtevamo od vlasti država članica Evropske unije da ne dozvole neonacističke proslave sledbenika ustaškog pokreta. Ima pravde. U jedno, a to da ovaj ovde prostor ostao u Republici Srpskoj. Jel da nije ostao u Republici Srpskoj, ne bi bili u prilici da dođemo ovde. Smrt fašizmu i živela Srbija. Vi ćete komentirati, ja ću samo ispraviti apsolutno gospodara takozvane Republike Srpske, Dodiku. Nije akopalipsa, rekao je Dodik akopalipsa, nego je apokalipsa. Apokalipsa ili otkrivenje. Tako, ali on misli da je akopalipsa. Jer sad, ko lipsa od njih? Da. Ovako, evo imamo. To je, zašto neprekidno svake godine se obnavlja ista priča? Danas u vremenima, neko je predložio, ali ovih to neće, amo, znanost ima, jednom ustanovimo točno svaku žrtvu u Jasenovcu i imat ćemo pomirenje. Ako Hrvati trebaju kajati stotinama ili tisuću godina, kajat ćemo se. E, ali to neće. Ovdje je pojam, recimo, što je uporabio 500 tisuća, dakle, 500 tisuća on govori, a to nije slučajno, a komentirat ću zašto je to. I drugo govori, gradina sačuvali tamo preko. Dakle, u Bosni i Hercegovini. Jer oni znaju da to Jasenovac nije. Jasenovac je stratište. Jasenovac je zločin. Ne možemo mi to govoriti da nije. Ali nije to ono što su stvorili mi to Jasenovcu. Naime, u svojom knjizi, još me niko nije ispravio, ta knjiga je već godinu i pol dana, zove se Admiralovi zapisi 2, što je istina. Ne je upitno što je istina, nego što je istina. I lijepo je pokazano, a koliko želi svi ovi povješničari, pa bi ja to ovima, neću im govoriti, Hrvoju tvrtku, već kako ih ima, lijepo neko odu... Imaju lijepa imena. Imena, da, Hrvoj, to je isto zanimljivo, da. Odu u Moskvu i ovo što ja govorim mogu provjeriti, da. Sve se može danas provjeriti. Naime, autor mita Jasenovcu je Tito. Tito je 1944. godine, da bi se dodvorio Staljinu. Inače je Tito bio Churchillov, engleski igrač, a ne Staljinov. I kad, nije ni to Staljin znao, tek 48. kad je saznao od koje, zato je dolazi do informirova. Jer je dobio zadaću Stevo Krajić da ga likvidira Tita, Tito, a Krajić ga nije htio likvidirati. Da bi se on dodvorio Staljinu, 1940. u Moskvi svjesno iznosi laž da je endehazijski režim, odnosno ustaški, pobio 460 tisuća Hrvata, odnosno Srba. Da je 460... Koje godine? 1944. godine. Uh-huh. Da je Tito, dakle, on svjesno iznosi laž znajući da to nije točno, da bi se dodvorio Staljinu. Na temelju toga, evo ga, vidite, što je ovo 460, 500, sad i ovi govori na 500 tisuća. Što je onda od 500, pa i to je malo, imamo, stavimo 700. Pošto će na 700, možemo i milijun, pa su čak i do milijuna. Sad će za 20 miliona eura snimit film i još će radit novi memorialno... Nije, oni to rade. Oni memorialni centar u Donjoj Gradini, da. Pa oni to sele, dakle, oni sele, on je lijepo rekao zašto to rade. Zato jer jednoga će dana mora taj mit pasti. Jesenovački mit. Ali ovdje je bit priče, ali zato odgovor svi ovima. Svi se pitaju kako to da Tito nije bio u Jasenovcu. Pa znao je Tito da nije bio u Jasenovcu jer je on autor mita u Jasenovcu. Jasno. Zato nije bio tamo. To mi je jasno, ali za kraj jedna rečenica. Što rade naši političari? Što radi diplomatska oluja Mate Granića na ovako srpsko ponašanje? Pa nek pošalja ovu svoju ministricu vanjskog poslova koja je tako bila savjetnica u Beogradu. Pa nek ode u Moskvu, nek svi ode u Moskvu, nek daće i Rusiji. To pitanje ima danas, može se sve znati, ali ne može, uvijek iste stvari, uvijek upiranje, uvijek vraćanje. Zašto? Jer zato jer su oni bili fašisti u Domovinskom ratu. Oni su nosili crvenu zvijezdu, pekotarku i kogartu, četničku, bili su fašisti, mi smo se borili protiv fašizma.
crvenoga i crnoga u Domovinskom ratu. I sada, da bi oni preokrenuli priču, oni neprekidno vraćaju kako je Hrvatska, jel, zločinačka država, prema tome ni danas ne treba opstati. A politika Hrvatska na to pristaje svojom nemuštom i ponekad namjernom politikom. Gospodine admirale, hvala vam lijepa na gostovanju u ovoj bujici. Hvala. Još ćemo vas zvati. Prekratko vrijeme, trebalo bi trajati 2 sata kad vas ugosti. Da, dobro, ovi gledatelji kažu, vole slušati kada tako govori nastup. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se u srijedu u 20 sati i 5 minuta. Imali smo još nekoliko priloga. Naravno, u srijedu ćemo govoriti i o ovim skandalima oko Blajburga, o sivim sovama koje su se nadvile nad Blajburškim poljem i o mnogim, mnogim drugim stvarima. Vidimo se. Doviđenja.